ekstra brzi. Nakon šoka od ispadanja iz premijer lige, Škrljevo je uz potporu grada Bakra i glavnog sponzora odlučilo vratiti se u najbolje košarkaško društvo. Naš stav isto tako, ukoliko se želimo vratiti, da je to najlakše ostvariti odmah prve godine. Kada smo vidjeli da košarkaški klub Šibenka neće produžiti sa njihovim dotadašnjim pomoćnim trenerom Malešom, evo, mi smo uskočili, razgovarali smo i brzo smo se dogovorili i ja vjerujem da smo pronašli pravo rješenje. Većini igrača istekao je ugovor. Novi trener je 52-godišnji Petar Maleš. Htjeli su u Škrljevu trenera koji dobro poznaje domaću ligu i igrače. Od svih smo dobili pohvale, potvrde njegovog karaktera, želje, a i on je sam iskazao veliku želju za radom, želju za time da bude samostalan, da bude prvi trener. I evo, znači, naše ambicije i ambicije Petra Maleša su se poklopile i ja vjerujem da će to biti jedna uspješna i dobra suradnja. Jednostavno su se poklopile, odmah na početku sam vidio tu želju da se ekipa Škrljeva, oni koja je, nažalost, ispala, da se ekspresno želi vratiti, tako da smo našli brzo zajednički jezik. I evo me tu na zadovoljstvo. Oko trenera sada će se graditi ekipa za zacrtani cilj. Sve radimo na tome da složimo jedan dobar roster gdje će biti dosta premijer ligaških igrača koji imaju iskustva i jednostavno da imamo svi zajednički cilj. Znači, neće samo ja i igrači, znači svi skupa, jednostavno moramo biti zajedno i da se pokušamo ekspresno vratiti u premijer ligu. Srđan Brocić, prvo je pojačanje na poziciji razigravača. Mi imamo već jednog igrača kojeg smo jučer potpisali, to je Srđan Brocić, Vukovarac, znamo ga dobro, dečko 25 godina, playmaker, to je jedna od pozicija koju je trener tražio i koji je sam obavio razgovore, pošto zna dobro tog igrača i mi ga znamo. Ima jedno iskustvo i jedan jako dobar igrač i jako dobar dečko i pozitivan i velika energija, evo, vidit ćete kad dođe da... Što se tiče odlazaka, osim isteka ugovora, još jedan igrač napustit će Zelene. No, a Svoboda je pred potpisom za jedan klub koji se javio da će platiti odštetu za njega, tako da vrlo vjerojatno on je bivši. Novi trener naglasio je kako je najbitnije da momčad bude u najboljoj formi na kraju sezone, a povratak u premijer ligaško društvo pokušat će izboriti na dobro poznatom terenu. Mi nastavljamo i dalje sljedeću sezonu igrati u dvorani u Kostreni, dok su nam omladinske kategorije i dalje u dvorani Mavrinci na Čavlima. Zahvalio je općinama na suradnji, a sve je to privremeno rješenje do izgradnje sportsko-poslovno-rekreacijskog centra grada Bakra, koji će biti novi dom košarkaša Škrljeva.